Kulturni uskličnik. Hvala Isuse Marija, poštovani slušatelji Radio Marije, dobrodošli u Kulturni uskličnik. U ovim emisijama govorimo o hrvatskoj kulturi, ističemo važne datume iz hrvatske povijesti i umjetnosti, razgovaramo s eminentnim gostima, učimo i govorimo o hrvatskom jeziku i ovoga puta darujemo vam, dragi slušatelji, naravno knjigu, a koju otkriće nam nešto kasnije u emisiji naša gošća književnica Julijana Matanović u rubrici Knjige na dar. U emisiji još poslušajte u rubrici Kutak za jezični trenutak, jezični savjet donosi naša poznata jezikoslovka doktorica znanosti Marija Znika. U info rubrici Kristina Repar donosi aktualnosti iz kulture, a prije svega najavljenoga u povijesnom kalendaru progovaramo o važnim događajima iz naše povijesti koji su se dogodili u ovome mjesecu. Naša sugovornica je doktorica znanosti Agneza Sabo. Kulturni uskličnik. Poštovani slušatelji Radio Marije, u našoj redovitoj rubrici Povijesni kalendar pozdravljamo našu dragu urednicu ove rubrike i dragu gošću, uglednu povjesničarku, profesoricu doktoricu znanosti Agnezu Sabo. Profesorice, dobrodošli. Hvala vam lijepo i ja pozdravljam vas i sve naše cijenjene slušateljice i slušatelje. I tijekom mjeseca ožujka imamo vrlo mnogo zanimljivih i važnih datuma koji se tiču hrvatske povijesti i kulture. Oni se tiču socijalnih i društvenih problema i dakako naše državnosti, ali i književnosti i umjetnosti. Koje biste od načelno ovako spomenutih problema izdvojili možda kao najbitnije ovako na početku? Za mjesec ožujak imamo doista vrijednih povijesnih događaja. To su prvi posjet Pape Aleksandra godine 1117. Hrvatskoj. Zatim tri znamenita hrvatska bana, Ivan Drašković, Ivan Erdede i Josip Šokčević. Imamo i hrvatske branitelje, među kojima su branitelji Klisa. Zatim istaknute žene, među kojima i Helena Patačić, štovateljica Svetoga Josipa, te hrvatski političari i književnici, primjerice Ljudevit Vukotinović i mnogi drugi. Pa evo, pođemo redom. Što nam možete reći o papi Aleksandru i njegovom davnom posjetu Hrvatskoj? Bilo je to u rano proljeće godine 1117. ako se ne varam. U hrvatskoj povijesti rado spominjemo i ponosimo se trajnim prijateljskim odnosima između Hrvata i Svete Stolice, već od doseljenja pa sve do naših dana. U istome smislu rado spominjemo i dolazak pape Aleksandra III. U Zadar 13. ožujka 1177. godine. Kardinal Bosoni, koji se nalazio u papinoj pratnji, zapisao i sljedeće navodim. I budući da se još nikad nije ni jedan rimski biskup ušao u sam grad, nastala je u Zadru opća radost i neopisivo veselje oni koji su hvalili i blagostivjali gospodina, koji se po svome služi Aleksandru udostojao posjetiti Zadarsku crkvu. Nakon 4 dana, 17. ožujka, papa je svečano ispraćen napustio Zadar, ploveći pokraj hrvatskih otoka, svratio i na Rab, te posvetio Rapsku katedralu. U povijesnom kalendaru za ožujak spominjemo i trojicu slavnih hrvatskih banova, kao što ste naznačili na početku. To su ban Ivan II. Drašković, koji je vladao na početku 17. stoljeća, zatim ban Ivan Nepomuk II. Erdedi, koji je vladao na početku 19. i ban Josip Šokčević, koji je vladao sredinom 19. stoljeća. Možete li nam, profesorice, kratko predstaviti zasluge i značenje ovih banova za hrvatsku povijest i kulturu? Kako svjedoče povijesna vrela, 11. ožujka 1613. umro je u Bratislavi za vrijeme službenog posla hrvatski ban Ivan II. Drašković. Dok je bio ban, ali i prije i poslije te službe, isticao se u obrani zemlje od Turaka, izgradnje kulture i prosvjete, te uzornom kršćanskom životu. U bici kraj Siska vodio je desno krilo pješačke prethodnice i tako bitno pridobio
pridonio sjajnoj hrvatskoj pobjedi. Ivan Drašković zaslužan je i za dolazak Isusovaca u Hrvatsku 1606. godine u grad Zagreb. Uz njegovu potporu otvorili su u Zagrebu već sljedeće godine klasičnu gimnaziju. Na temeljima ove gimnazije Isusovci su otvorili i sveučilište u Zagrebu 1669. godine. Upravo ove kalendarske godine slavimo i 350. obljetnicu osnivanja sveučilišta u Zagrebu, za koje su osobno zaslužili Isusovci. Tako je. A među hrvatskim banovima osobito mjesto pripada i banu Ivanu Nepomuku II. Erdediju, koji se također istaknuo u obrani zemlje, ali i u obrani prava na hrvatski jezik i za hrvatsku suverenost. I imamo i trećega hrvatskog bana, Josipa Šokčevića. Njegovo ime manje poznato u hrvatskom narodu i stoga će, vjerujem, našim slušateljima zasigurno biti drago čuti nekoliko riječi o njemu. U povijesnom kalendaru za ožujak stoji ime bana Josipa Šokčevića, koji je rođen 7. ožujka 1811. godine u Vinkovcima. Po završetku vojne akademije u Bečkom Novom Mjestu posvetio se vojnim službama. Poslije Josip Šokčević, imenovan hrvatskim banom, narod ga je dočekao s osobitom radošću i nadama, te ga od milja prozvao naše gore list. Ban Šokčević obnovio je demokratski način vladanja kao i više stranačje. Radio je na teritorijalnoj cjelovitosti Hrvatske, uveo službeni hrvatski jezik u javni život, postavio temelje gospodarskog razvoja, obnovio rad kulturnih znanstvenih ustanova koje uglavnom stoje i danas. U povijesnom kalendaru za ožujak zabilježena su u doba turskih provala dva hrvatska branitelja, bili su to Petar Kružić i knez Krsto Frankopan. Recite nam, profesorice Sabo, nekoliko riječi o ova naša dva zaslužna velikana. Petar Kružić rođen je oko 1490. godine u okolici Solina, bio hrvatski vojskođa i kapetan Klisa. Oko 1513. službovao u Klisu i postao kapetan, a zaposlije i kapetan Senja. Pobjedio je Turke godine 1524. kraj Klisa i opet 1525. kraj Senja. U obrani zemlje dobivao je financijsku pomoć od Svete Stolice. Crkvu Gospe Trsatske dao je sagraditi zavjetnu kapelu Svetog Petra, danas dio crkve, te dio stuba u prilazu Trsatu s kapelom Svetog Nikole na vrhu, koje se od 1931. nazivaju Trsatske stube Petra Kružića. Godine 1532. Kružić oslobađa Solin od turske vlasti. Poginuo je prilikom turskog osvajanja Klisa 12. ožujka 1537. A knez Krsto Frankopan također se isticao u obrani zemlje od Turaka. Tako je. Ime kneza Krste Frankopana, koji je zajedno s banom Petrom Zrinskim nezakonito pogubljen u Bečko Novom Mjestu 1671. poznato je. Krsto Frankopan rođen je u Karlovcu 4. ožujka 1643. kao treći i najmlađi sin generala Vuka Frankopana i majke Uršule Inhofer. Školovao se u Isusovačoj gimnaziji u Zagrebu i stanovao u njihovom zavodu u Habnelićevoj ulici. Poslije je nastavio školovanje u Italiji. Kad se vratio u domovinu, sudjeluje u obrambenim bojevima s Turcima. Knez Krsto Frankopan zajedno s banom Petrom Zrinskim branio je suverenost Hrvatske. Krsto Frankopan ostavio je vrijednu književnu zbirku lirike Garlic za čas kratiti, koja je većim dijelom napisana za vrijeme tamnovanja u Beču. Njezin sadržaj ističe osjećaj časti i poštenja, težnje za slobodom, preziranje ropstva te kršćansku nadu u pobjedu pravde. Osim slavnih hrvatskih banova, u Hrvatskoj su povijesti zabilježene i znamenite žene, dakako bili su to Helena Patačić, a u novije vrijeme Sidonija Košutić, recimo ponajprije. Tko je bila Helena Patačić? Helena Patačić, ona je rođena u Zagrebu 1628. godine kao najmlađe 11. dijete svojih roditelja.
32. godini života, nakon što je po drugi puta ostala udovica, posvetila se duhovnom životu i dijelima kršćanske ljubavi i promicanju štovanja svetoga Josipa u našemu narodu. Kad je vidjela do koje su nevolje zaprijetile Hrvatskoj, osobito nakon pogubljenja bana Petra Zrinskog i kneza Krste Frankopana, shvatila je da Hrvatskoj prijeti građanski rat. Zato se zavjetovala da će za spas Hrvatske na čas svetom Josipu podići kapelu u Zagrebu ako on svojim zagovorom izmoli da se od Hrvatske ukloni propast rata koji joj prijeti. Tako je i bilo i Helena je o svom trošku sagradila prvu crkvu u Hrvatskoj u čast svetog Josipa. Sagrađena je crkva na drugom brežuljku od nekadašnjih gradskih zidina i taj je kraj poslije po toj crkvi dobio ime Josipovac koje nosi i danas. Među hrabrim i uzornim ženama 20. stoljeća koje su se posvetile učiteljskom zvanju i zajedno s njime i književnom radu stoji ime Sidonije Košutić. Što, profesorice Sabo, za naše slušatelje možete reći o toj znamenitoj ženi? Sidonija Košutić rođena je 20. ožujka 1902. u zagorskom selu Radoboju. Po završetku učiteljske škole u Zagrebu 1921. Bilo je to doba režima Prve Jugoslavije, Sidonija Košutić nije mogla dobiti mjesto učiteljice. A zbog sudjelovanja u osnivanju Društva hrvatskih književnika 1936. godine, režimska policija ju je tajno pratila. Od 1939. do 1944. bila je glavna urednica Hrvatskog ženskog lista, no kada je 1946. godine odbila komunističkim vlastima su potpisati zahtjev za izricanje smrtne presude zagrebačkom nadbiskupu Alojziju Stepincu, dobila je otkaz, te je uskoro i umirovljena i isključena iz javnosti. Umrla je u Zagrebu 1965. godine. I među značajnim imenima hrvatske povijesti, kulture, prirodnih znanosti i politike nalazimo ime Ljudevita Vukotinovića. Molimo vas da i njega kratko predstavite našim slušateljima. Ljudevit Vukotinović rođen je u Zagrebu i u tom je gradu umro 17. ožujka 1893. Nakon završenog studija filozofije i prava u Zagrebu i u Bratislavi zaposlio se u Zagrebu u upravnim službama, a jedan je od značajnijih ljudi politike hrvatskog narodnog preporoda. U doba obrambenog rata s Mađarima godine 1848. ban Jelačić ga je postavio vrhovnim zapovjednikom četa za obranu domovine u Križevačkoj županiji. Poslije služio u Zagrebu, zalagao se za demokratske reforme i slobodu tiska. Poznat je njegov govor u kojem je kazao i sljedeće. Opće treba paziti na to da što veći broj stanovnika bude dionikom prava politički. Nadalje, sloboda tiska čuvar je poštenja i moralnog života. Ali neka nitko ne misli da sloboda tiska stoji u tome da je moguće sve pisati, svakoga psovati, vrijeđati, tajiti Boga i vjeru, ljudstvo buniti protiv vlade i redu. To nije sloboda, to je razuzdanost i zato mora svaki odgovarati za ono što piše. U svome glavnom političkom dijelu, Neka glavna pitanja našega vremena, Vukotinović je zagovarao politiku okretanje Hrvatske prema srednjoeuropskim zemljama uz puno očuvanje unutarnje suverenosti i u sastavu Habsburške krune. Uz politički rad posvetio se književnom i znanstvenom radu, bio je i botaničar i mineralog. Profesorice, evo ga, na kraju možemo zapravo samo zaključiti zaista da se nam predstavili i da, dakle, imamo velikane kao jedan snažan uzor i uporište i danas, odnosno njihovo djelo i njihov život. I možda posebno, profesorice, evo kao jedan i vaš zaključak, ovo što ste podcrtali na kraju govoreći o Ljudevitu Vukotinoviću i o slobodi tiska. Tako je, dakle, i onda je bilo ljudi koji su
neprimjereno iznosili svoja stajališta u javnosti i vrijeđali druge. Ali sve se može reći, ali pristojnim riječima. I uvijek u jednom dijalogu, zdravom. Bez dijaloga nema, bez ali što vrijeđenja. Ste rekli, zdrav dijalog. Bez vrijeđanja i ponižavanja onoga koji drugdje misli, drugdje radi, pa ako i griješi, ne možeš ga ponižavati i vrijeđati. Jer ljudski je griješiti. Evo, to su ti temelji na koji možemo graditi onda bolju budućnost, učeći iz povijesti. Doktorice Sabo, hvala vam na gostovanju u povijesnom kalendaru Kulturnog uskličnika. Hvala i vama lijepa na pozivu. Uskličnik na kulturni mjesečnik. Poštovani slušatelji Radio Marije, pratite emisiju Kulturni uskličnik. U nastavku slijedi već najavljena inforubrika Uskličnik na kulturni mjesečnik. S nama je profesorica Kristina Repar. Pozdrav Kristina. Pozdrav Ivka. Kristina, evo, mnogo je događanja obilježilo ovaj mjesec. Vjerujem, ponovno težak zadatak za tebe. Što izdvojiti? Nekako s proljećem čini se da se onako sve zakotrljalo. Tako je, čim je granulo sunce, čim je sve počelo pupati i cvjetati, tako je zapravo i živnula naša kulturna baština i kulturna događanja, da bilo je jako mnogo događaja tijekom veljače i ožujka, stoga smo za naše slušatelje pripremili čitavu lepezu sadržaja koji će im se, vjerujem, svidjeti. Vjerujem da hoće. No, evo, nekako na početku treba reći da je prethodne dane Kristina svakako obilježila manifestacija Mjesec hrvatskog jezika. U prošloj mjesečnoj emisiji ravnatelje Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje doktor znanosti Željko Jozić predstavio je program događanja. Jedno od posebno zapaženih događanja bio je okrugli stol koji je održan na Hrvatskom katoličkom sveučilištu evo prošli tjedan na jednu važnu temu. O položaju, dakle, hrvatskog jezika na visokoškolskim ustanovama. Tako je, to je bila izuzetno važna tema, a više o ovoj temi i inicijativi o svom komentaru za kulturni uskličnik govori nam profesor doktor znanosti Željko Holjevac, ujedno i, kao što si rekla, sudionik okruglog stola. Na Hrvatskom katoličkom sveučilištu održan je ovih dana okrugli stol na temu položaj hrvatskog jezika u visokoškolskoj nastavi u Republici Hrvatskoj. Na početku okrugloga stola, koji je organiziran u sklopu odjela za komunikologiju, predstavljeno je jedno istraživanje tamošnjih studenata koje je pokazalo da je hrvatski jezik kao općeobrazovni kolegi vrlo slabo zastupljen u visokoškolskim institucijama u Hrvatskoj, tako primjerice na Sveučilištu u Zagrebu kao najvećem, najstarijem i najznačajnijem, jedva 4% sveučilišnih sastavnica ima hrvatski jezik kao opće obrazovni predmet koji se nudi svim studentima tih sastavnica, odnosno fakulteta. Među onima koji nemaju hrvatski jezik kao opće obrazovni jezik u svojoj ponudi je i Filozofski fakultet Sveučilište u Zagrebu, iako je riječ o najvećoj i najznačajnijoj ustanovi u području društveno-humanističkog visokog obrazovanja u Hrvatskoj, barem kad je riječ po tradiciji i potencijalima ljudskim i materijalnim kojima taj fakultet raspolaže.
Doduše, na filozofskom fakultetu može se studirati hrvatski jezik u sklopu odsjeka za kroatistiku, međutim, to nije na raspolaganju svim studentima toga fakulteta, jer na njemu postoji još 20 ostalih odsjeka, a ti studenti, primjerice studenti povijesti, nemaju na raspolaganju nikakav kolegi koji bi im poboljšao i produbio ona znanja iz materinskog jezika sa kojima dolaze iz osnovne i srednje škole, što je posebice važno utoliko što u gimnazijama prevladava iz predmeta hrvatski jezik, a zapravo prevladava izučavanje književnosti. Mnogo više nego samoga jezika koji je manje više sveden na osnovnu školu. Dakle, kada sam ja prije četvrt stoljeća studirao na filozofskom fakultetu, onda je postojao jedan opće obrazovni predmet koji se zvao kultura govorenja, čitanja i pisanja. Danas takvoga nečega nema i primjerice studenti povijesti imaju historiografski praktikum, međutim, to je praktikum koji je uglavnom usmjeren na zanatske vještine u struci. U tom historiografskom praktikumu ne predaju profesori hrvatskog jezika, nego profesori povijesti i sama jezična kultura tu nije ni u kakvom prvom, pa čak ni u drugom planu. Danas u suvremeno doba prilično je potrebno uvesti na sveučilištu u Zagrebu i na ostalim hrvatskim sveučilištima takav jedan kolegij općeobrazovni koji bi se nudio svim studentima iz jednostavnog razloga što studenti dolaze sa prosječnim ili lošim predznanjem jezika, gramatike, pravopisa itd. Ukupno govoreći i ostali sudionici okrugloga stola iznijeli su vlastita iskustva u okviru vlastitih institucija ili svojih profesionalnih angažmana, tako da je posle 2 sata rasprave okrugli stol završio jednim općim zaključkom kako je hrvatski jezik kao opće obrazovni predmet u hrvatskom visokom školstvu podzastupljen i zahtjevom kako bi on zapravo trebao biti ravnopravno zastupljen na onaj način na koji se hrvatskim studentima nudi strani jezik, što je potrebno, ali na sličan način bi trebala egzistirati poduka materinjeg jezika ili ono što recimo filozofski fakultet nudi stranim studentima i djeci hrvatskih iseljenika u okviru centra Kroatikum za hrvatski kao drugi ili strani jezik, gdje oni koji dolaze iz svijeta na fakultet imaju pripremnu godinu u kojoj svladavaju jezik. Dakle, opći je zaključak okrugloga stola da je hrvatski jezik itekako potreban, da je on potreban u visokoškolskoj nastavi jednako kao i u osnovnoškolskoj i u gimnazijskoj nastavi i da je to posebice važno u današnje užurbano doba kada je opća prevlast engleskog jezika u Europi i u svijetu i kada mali jezici poput hrvatskoga trebaju dodatnu pozornost u zapravo svim etapama odgoja i obrazovanja. Kulturni uskličnik. Evo, poštovani slušatelji, kao što sam rekla u uvodnom dijelu, dakle, pripremili smo puno zanimljivih događanja koja su se zbila, a neka od njih ćemo i najaviti. Započet ćemo sa serijom događanja koje je organizirala Matica Hrvatska, naša najstarija kulturna ustanova. Pa tako, između ostaloga, izdvajamo događanje koje smo najavili u prošloj emisiji. Dakle, to je bio Dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva koji je održan 22. veljače u organizaciji Odjela za hrvatsko glagoljaštvo Matice Hrvatske i tom su prilikom organizirana različita predavanja i radionice. Naš dragi kolega koji je nekoliko puta već sudjelovao u ovim našim emisijama, znači doktorant Josip Mihaljević, održao je predavanje digitalno učenje glagoljice. Potom su učenici glagoljaši
Vijeće iz glagoljaškog središta Frankopan osnovne škole Frana Krste Frankopana iz Zagreba organizirali predavanje o prvotisku, odnosno misalu po zakonu Rimskog dvora, a učenice ženske opće gimnazije Družbe sestara Milosrnica imale su predavanje o 615. obljetnici Hrvojeva misala. Također naši su profesori dakle organizirali i različite radionice. Odjel za glazbu Matice Hrvatske organizirao je glazbenu tribinu pod nazivom Milka Trnina, uzor i inspiracija, a o monografiji Milka Trnina te o udruzi poklonika Milke Trnine predavanje održala doktorica znanosti Zdenka Weber. U ponedjeljak 25. ožujka, dakle slijedi jedna najava za događanje Matice Hrvatske, a to je predstavljanje knjige Rasprave i članci, čiji su autori Zlatko Vince, Vatroslav Kalenić te Vladimir Anić. Knjigu će predstaviti Tonko Marojević, Ivo Pranjković, Josip Bratulić i Josip Lisac, a predstavljanje će se održati u 13 sati u knjižari Matice Hrvatske. U ponedjeljak 18. ožujka otvorena je izložba pod nazivom Božje sjeme, dar života, slikarice i keramičarke Renate Mladić. Ova je izložba organizirana u organizaciji Odjela za hrvatsko glagoljaštvo Matice Hrvatske. Uz autoricu, dakle, koja je naravno predstavila svoja djela, u predstavljanju, dakle u otvorenju izložbe sudjelovali su pročelnica Odjela za hrvatsko glagoljaštvo Matice Hrvatske, profesorica Biserka Draganić, a u glazbenom dijelu nastupali su Kristina Repar i Dubravko Čepulić-Polgar, mecosopranistica i orguljaš. Ovu izložbu, dragi slušatelji, možete razgledati sve do 18. travnja, a sigurno se pitate gdje. Dakle, u knjižnici Dubrava, u čitaonici dnevnog tiska, Avenija Dubrava 51A, ovdje u Zagrebu, ulaz je naravno slobodan. Uskličnik na kulturni mjesečnik. Potom bismo izdvojili dakle jednu obljetnicu, naime 12. veljače Hrvatska udruga kreativnih amatera, čija je predsjednica gospođa Verica Kovač, proslavila je 15. obljetnicu svojega rada. Voljela bih istaknuti jedan mali detalj, dakle ovu su proslavu uzveličile i Hrvatske ružice, vama dragi slušatelji vjerujem već jako dobro poznate, vokalna skupina iz ženske opće gimnazije Družbe sestara Milosrnica, koje su i uživo nastupile ovdje u studio Radio Marije. Izuzetno mi je zadovoljstvo napomenuti da Gradsko kazalište Komedija opet na svome repertoaru ima rock operu Jesus Christ Superstar, a predpremijera je izvedena 21. ožujka. Glumačka družina Histrion organizirala je 12. Gumbekove dane i tom je prigodom 17. ožujka izvedena premijera predstave Kum Kokot Krivac Zorana Brajevića te redatelja Lovre Krsnika. Glumačka družina Histrion će u nedjelju 31. ožujka premjerno izvesti predstavu Geste i grimase Arsena Dedića, a tom će prilikom biti i svečana dodjela nagrada te zatvaranje 12. Gumbekovih dana. U ovoj predstavi glume Zlatko Vitez, Sanja Marin, Franjo Kuhar i Oliver Belošević. Vi slušate Kulturni uskličnik. Radio Marija. Ovaj info dio zaključit ćemo još dvijema obavijestima. U utorak 14. ožujka predstavljena je knjiga autora Tomislava Mičića pod naslovom U potrasi za Hrvatskom. Također, pozivamo vas na izložbu slikarice Benedikte Vilenice pod nazivom Sve moje planine, koja se može razgledati u galeriji AZ, znači u prostorima Hrvatskog slova, a sve do 23. ožujka. Uskličnik na kulturni mjesečnik. Hvala Kristina što si naše slušatelje informirala o kulturnim događanjima. Sigurno imaš još neku poruku, onako uvijek nešto lijepo na kraju. Hvala ti draga Ivka, evo potaknuta ovim proljećem, ovim buđenjem prirode. Željela bih svima vama dragi slušatelji dati na razmišljanje i staviti u srce sljedeće, a to je nemojte nikada zaboraviti da ste ljubljena Božja bića i da je svatko od vas savršeno glazbeno remek djelo. I život, što je on? On je pjesma, radost, ljubav i igra. Srdačan vam pozdrav. Vi slušate Kulturni uskličnik. Radio Marije. Ovaj infodio, poštovani slušatelji, zaokružujemo o minutama in memoriam profesoru Josipu Siliću, koji nas je napustio početkom mjeseca. O ovom istaknutom hrvatskom jezikoslovcu govori doktor znanosti Željko Jozić. Prije nekoliko dana napustio nas je profesor emeritus Josip Silić, dugogodišnji profesor na katedri za suvremeni hrvatski jezik Filozofskog fakulteta u Zagrebu,
čovjek koji je ostavio jako važan i dubok trag u hrvatskom jezikoslovlju. Profesor Silić bio je jedan od najcijenjenijih hrvatskih jezikoslovaca zbog svoga velikoga doprinosa gotovo svim područjima hrvatskog jezikoslovlja, ponajprije u fonetici i fonologiji, s poznatom njegovom knjigom još iz davne 1974. godine Osnove fonetike i fonologije hrvatskog književnog jezika. Zatim je dao veliki doprinos i normativistici hrvatskog jezika s pravopisom i gramatikom, te računalnim pravopisnim provjernikom. Morfologiji je također dao svoj doprinos hrvatskog jezika, hrvatskoj sintaksi s nadmašnim dijelom od rečenice do teksta. Važno reći za profesora Silića da je kao suautor uz profesora Anića pravopisa iz 1986. godine, kojim je zapravo prekinuto četvrtstoljetno nametanje novosadske pravopisne norme. Dakle, profesor Silić zatim je svoju erudiciju i jezikoslovnu sustavnost pretočio 2005. godine zajedno s profesorom Ivom Pranjkovićem u hrvatsku gramatiku, i to izrazito znanstveno inovativnu hrvatsku gramatiku. Profesor Silić bio je, što je možda manje poznato, izrazito zaslužan u suvremenoj montenegristici, jer je jedan od suautora pravopisa crnogorskog jezika. Tamo je angažiranost za crnogorski jezik i samobitnost crnogorskog jezika priskrbila trajno poštovanje u montenegrističkim krugovima. Profesor Silić, moj profesor i na neki način učitelj, puno je značio i za sam institut za hrvatski jezik i jezikoslovlje, u čijem je upravnom vijeću bio član od 2012. do 2016. godine, a nama je ostao u sjećaju kao izrazito profesionalan, predan i dosljedan. A o kakvoj je znanstveničkoj i ljudskoj veličini riječ, možda ponajbolje govori jedan njegov blagonaklon stav, te pismo potpore i ohrabrenja da ustrajemo u izradi jedinstvenog hrvatskog pravopisa, jer je smatrao da je nakon više desetljeća prijepora zapravo bilo došlo vrijeme da se napokon stabilizira pravopisna norma. Dakle, jedini je autor pravopisa koji se odazvao na javnu raspravu 2013. godine instituta i dao svoj prilog. To zapravo govori o njegovoj nevjerojatnoj širini i sagledavanju hrvatskog jezika u širim obzorima, a ne u usko našim kroatističkim vidicima, jer je profesor Silić bio svjestan da neriješena situacija s hrvatskim pravopisom nije dobra za razvoj hrvatskog jezika, i zato je dao potporu pravopisu koji bi i koji jest na neki način onaj koji je došao nakon njegovog pravopisa i njegov pravopis stavio po strani. Ali profesor Silić je na taj način zapravo ukazuje na veličinu. Njegov pravopis iz 86. i kasnije izdanje iz 2001. godine itekako je zapisano, zabilježeno u povijesti hrvatskog jezika. Iz svojeg osobnog iskustva s profesorom Silićem, kao svojim profesorom i mentorom u nekim dijelovima mojega znanstvenog napredovanja, moram reći da je profesor Silić svojom pojavom, svojim načinom komunikacije, uvijek prepun razumijevanja, zapravo plijenio i pokazivao kakav znanstvenik treba biti. Što je znanstvenik veći, on je praktički sve dostupniji, a najbolji mogući primjer je upravo profesor Silić, koji je toliko jednostavan, a opet toliko složen u razmišljanju, premda se kažem to u komunikaciji s njim uopće nije vidjelo, jer je bio doista u prvom redu čovjek, a onda naravno i vrhunski znanstvenik. Nitko ne zna kad se rodi, možda pravo ono sada, kad nas u se strašno glupo za ovo doba, ko
zalese za njom ruke. Kulturni uskličnik. Knjiga na dar. Poštovani slušatelji Radio Marije, u rubrici Knjiga na dar danas ugošćujemo i pozdravljamo hrvatsku književnicu, šokačku Hrvaticu, kako zna i samo za sebe reći, književnu znanstvenicu, dugogodišnju sveučilišnu profesoricu na Filozofskom fakultetu u Zagrebu na katedri za noviju hrvatsku književnost, sada u mirovini, ujedno i članicu i suradnicu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, Julijanu Matanović, s kojom ću danas razgovarati kao uvijek u ovoj rubrici Zrinka Martinić, pa neka nas u ovaj, vjerujemo, zanimljiv razgovor uvede Bachova kantata o kavi. Zašto upravo ovaj odabir, saznaćete u sljedećim minutama. Dobar dan, dobrodošli u Kulturni uskličnik. Razmišljala sam što pitati osobu koja je već gotovo sve pitana. No za naše slušateljstvo krenimo redom. Rođeni ste u Gradačcu, a školovanje završili podjednako u Osijeku i u Zagrebu. Nego, i vaš je život i privatni i profesionalni većinom vezan u ta dva grada. Recite, što je pomaglo jezičnost na vagi u korist Osijeka? Dobar dan svima, vjerojatno mislite na moj prošlogodišnji povratak u Osijek. Da. Da, ja sam u Zagreb došla 1993. godine, dakle u vrijeme kada su se svi vraćali u Osijek nakon rata. Ja sam onda iz Osijeka otišla, za vrijeme rata sam bila u Osijeku. Otišla sam na 10 godina, tako su obećali oni koji su me odveli i koji su me nagovorili na odlazak iz Osijeka. Međutim, ostala sam evo do sve do 2018. godine. I u jednom trenutku, kad je moje dijete trebalo krenuti, moja Magdalena, u prvi razred srednje škole, doista za jednim ručkom ja sam vidjela tu zgradu Isusovačke klasične gimnazije u Osijeku, zgradu koja je uz Dravu, na Dravi, i vidjela svoje dijete kako sredno hoda uz tu rijeku i mislila sam da će negdje ponoviti sreću mojih najljepših ženskih godina. I iskreno rečeno mislila sam da je grad koji sam ja voljela, u kojem sam se osjećala jako dobro, idealan grad u nekim formativnim godinama za jednu tinejdžericu. To je prevagnulo. Prevagnula je odluka da dijete živi sretnije, mirnije u gradu u kojem sam ja bila sretna.
ali kad sam odlazila, onda mi je Miro Gavran rekao jednu mudru rečenicu, rekao mi ovako: nikad se ne vraćaj u grad u kojem si bila sretna. I ja sam tek tada, kad sam to pokušala s Osijekom, vidjela koliko je književnost ima veliku snagu i koliko treba poštovati vlastiti književni tekst. Naime, 2008. godine napisala sam jednu veliku, dugu priču o Osijeku, mislim veliku po broju stranica, naslovila sam je Zapis o duši. To je jedna priča u kojoj grad priča o ženi koja ga jako voli. Dakle, prati tu djevojčicu od 3 godine koja prvi put dolazi u grad pa do njenog odlaska, i onda na kraju sam grad joj kaže: nemoj se više vraćati jer te više nitko nema dočekati na željezničkoj stanici. Ja sam ipak to prekršila, vratila sam se u taj grad i pokazala samoj sebi da možda to nisam trebala učiniti. Napisali ste do sad preko 20 knjiga, 23 čini mi se, koje ukoliko ih se pažljivije čita, otkrivaju gotovo sve o vama. Jedna od prvih, Zašto sam vam lagala, koja je doživjela najavu i 16. izdanja, u stvari je temeljena na vjerodostojnim činjenicama. Izjavili ste jednom kako je književnost vaša najbliža obitelj i najidealniji partner. Mislite li i danas tako? Da, znala sam da ćemo jednom dočekati to pitanje, morala sam doći na Radio Mariju po njega, ali dobro. Da, meni je književnost bila doista najbolji i najvjerniji moj partner. Znate, ono, književni tekst, to mu je bilo ime i prezime. Ja sam objavila jednu knjigu prije 15 godina, to je knjiga Kao da smo otac i kći, dakle, gdje sam poručila ocu svoje kćeri da sam ja uvijek bježala u literaturu i da jako volim književnost, ali da volim više svoje dijete, da ne bih htjela da ona ponavlja moju sudbinu što se tiče ovog odnosa prema muškoj figuri u obitelji. E, i onda sam uvijek mi govorila da je književni tekst taj koji je vjeran. Ti počneš čitati, staviš na noćni ormarić, ujutru se vratiš, počneš čitati možda neku drugu knjigu, ovaj se neće naljutiti, nije ljubomoran. Ali sad sam, moj suprug Pavao Pavličić je toliko u literaturi da više ne znam gdje su tu granice zbilje, gdje je fikcija, je li to književni tekst ili stvarni lik, tako da možda zvuči malo oksimoronski da u svojim ovim podosta visokim godinama se ja osjećam gotovo najbolje u vlastitoj koži, a to je zbog toga što imam jako, jako dobrog sugovornika. Jedna od novih vaših knjiga je Vezanje tenisica s jednom nepoznanicom, koja je ove godine odabrana kao dio zadane literature za knjižnično natjecanje u znanju i kreativnosti čitanjem do zvijezda. Knjiga i govori o kreativnom pisanju. Polažete li nadu u mladu čitateljsku populaciju da će i dalje prijateljevati s knjigom? Da, to je sve u isto vrijeme i teško i lako pitanje, mislim, pogotovo što je sad aktualno pitanje. Kad kažem tu riječ aktualno, onda se sjećam profesora Viktora Žmegača koji je govorio da književnost ne treba pratiti aktualnost, jer neće, pogotovo u našoj državi, za 7 dana nešto što je danas aktualno neće biti. Ali pitanje oko naših mladih čitatelja i lektire je aktualno koliko ja znam za sebe, mislim. Ja sam se počela time pitanjem baviti, čovjek treba biti jako iskren, onda kad sam se našla u ulozi majke. Do tada sam gledala na književnost samo kao profesionalna čitateljica. Međutim, kada je moja Magdalena sa svojim 7 godina rekla: mama, daj mi neku drugu knjigu, a ne lektiru, onda sam se zapitala u stvari što je to lektira. I kad je ona meni rekla: mama, što je to lektira, ja kad nisam znala odgovoriti, onda sam vidjela da problem negdje je velik. I onda sam joj rekla: Magdalena, to ti je kao, čitaju, pišu pisci u stvari za 1. razred osnovne, za 2. razred, za 3. i onda postoji neki žiri koji kaže: ovo su finalisti i to ti je lektira. A ona je rekla: mama, kaj je tebi, pa nije književnost ples sa zvijezdama da može imati žiri. Dakle, dijete mi je rekla sve ono što sam ja 25 godina govorila studentima, da treba u stvari dati učenicima i mladim ljudima nešto što je vrlo blisko njima, u čemu će se oni prepoznavati. Dakle, treba razlikovati nešto što je u našim školama povijest književnosti u srednjim školama, a nešto što je lektira. Ja se nadam da sada su profesori novim ovim prijedlogom dobili tu mogućnost izbora. Ja kad god sam vam gostovala po školama, iako nisam bila lektirni pisac, uvijek sam čula sljedeću rečenicu: nama su ruke zavezane. E sad smo malo te ruke odvezali i nadam se da će profesori sad se približiti učenicima i da će približiti njima one tekstove koji jesu i generacijski njihovi problemi, ali koji su vezani uz njihovu zavičajnost. Sigurna sam da će se klinci možda u Vinkovcima onda moći više posvetiti Josipu Ivanu Kozarcu, Jozi Ivakiću, da će djeca u Splitu više čitati možda čak i cijelog Marulića, iako u programu nije, da će djeca u Vukovaru čitati Alenku Mirković i Pavlić,
doći će i da će se zbog toga osjećati dobro ako im bude netko znao prezentirati da su ti ulicama hodali pisci koji su danas vrijedni. Dakle, da je prostor književnosti taj u kojem će se oni prepoznavati i tražiti nekako smislove vlastitih života. Mislim da nema lošeg toliko književnog teksta koji dobar profesor, vi to najbolje znate, ne bi mogao djeci približiti. Daj Bože da tako i bude. Koliko vremena provodite na Fejsu i blogu? Zadovoljava li vas taj oblik komunikacije ili ste ipak skloni osobnom kontaktu onakom kakav opisujete u knjizi koja je doživjela već 6. izdanje? I na početku i na kraju bijaše kava. Da, ja za vaše slušatelje moram nešto pojasniti. Ja sam se godinama opirala to o javljanju i društvenim mrežama, jer sam upravo i svom djetetu govorila da ne možeš imati 300 prijatelja. Rekla sam kako tvoji prijateljice imaju 300 prijatelja, ja svakoj svojoj prijateljici i prijatelju znam datum rođenja, ne moram se podsjetiti, znam ime oca i majke, znam bolesti od koje su bolovale, koje knjige najviše vole, koju hranu najviše vole, kako neko može imati 300 nešto prijatelja. Ali onda život me doveo u tu situaciju da su mi nedostajali ljudi. Ja sam doista tako hirovito i pomalo ovnovski, nepromišljeno podnijela zahtjev za prijevremenu mirovinu, otišla tu mirovinu. Ja nikada ne skrivam ništa, ni svoje pogreške. To je bio jedan nepromišljen i pogrešan čin. Otišla sam, dakle, nedostali su mi studenti, a oni su se uvijek na nastavi znali šaliti s mojom tom neukošću. Ja nisam podnosila sudomate koje bi mi stali između mene i studenata. Znala sam da neki student koji je u 26. u redu me želi silno slušati, ali je 25 bilo brži. Možda je u tom trenutku otišao popiti tabletu i nije mogao upisati kolegi, a možda je taj kolegi čekao, umišljam si, godinu ili dvije. I sad su me oni ipak su se javljali i rekli, profesorice, dajte makar da budem u tom kontaktu. Ja sam, to je 5. veljače, to znam kao formativni neki datum, otvorila tu Facebook stranicu. I onda sam vidjela da ima puno ljudi koji trebaju samo malo neke tople riječi. I ja sam vam nešto napravila, ja mislim da sam pobrkala, da se medijski stručnjaci, da bi se tu mogli pozabaviti i vidjeti da ja nisam tu možda vješta, ali ja sam pobrkala ovo što ste vi rekli, gdje se bolje snalazim, ili u ovoj svakodnevnoj komunikaciji ili na Fejsu. Ja sam u prostore ovih društvenih mreža unijela ponašanje iz svakodnevnog života. Naime, meni često i Pavao kaže, joj, nemoj toliko vremena gubiti na odgovore, na komentare, ja vam dobijem po nekoj objavi, tako kažu, ja kažem tekst, oni govore objava, po toj objavi po stotinu komentara, po ne znam tisuće su to pregleda, ali ja svakoj osobi odgovorim, zbog toga što mislim da je red da netko ko pročita tvoj tekst i još nešto iskomentira, da je zaslužio dobiti bar znak da si ti taj tekst pročitao. Ne nekakav lajkić, kako je to popularno tim terminom, nego jednostavno moju neku punu rečenicu. I treba vratiti poštovanje ljudima u vremenu i prostoru u koji čini sve da tim ljudima koji žele malo pažnje kažu da nisu važni. Ja im želim reći, u tom prostoru društvenih mreža gdje svi znamo kakvih komentara ima, ja imam tu sreću da tih komentara nisam dobila, treba reći ljudima da, ono što ponavljam, da su važni. Inspiraciju nalazite u gotovo svemu što vas okružuje, ljudima, događajima, aktualnostima. Koliko su jesu li tri vaše najdrže knjige, Flaubertova Papiga, Nehajevi vuci te Andrićeva Avlija, bar djelomično utjecali na vaš književni stil? Možda je Andrić najviše zbog toga što, ono što ste vi spomenuli, ono što je kava. Kava je u stvari ono što je Andriću priča. Meni nije kava bitna, samo kava kao napitak, volim kavu, ali kava i poziv na kavu, ajmo popiti kavu. Mislim, mi kad jedni drugima kažemo, ako vi i ja popijemo kavu, nećemo samo piti možda kavu, možda ćete vi piti čaj, ja ću piti sok, a opet ćemo ići na kavu. Zbog da ja pitam kako je vaše dijete, vi ćete pitati mene kako je moje, kako je u školi, što mislimo o nekim potezima naših političara, potrebna nam je priča. E, za to mi je važna Andrićeva Avlija, najviše mi je važna zbog onog mjesta negdje pri kraju romana kada Andrić kaže, kad pripovjedač ima pravo reći, nakon što je ostvario pravo na slušanje priče. Mi uvijek govorimo da treba steći pravo na pričanje, puno je važnije steći pravo na slušanje priče. Ja sam možda i dosadna time što svojim studenticama znala reći, znate, vaši roditelji, mama, mogu ostaviti i štednu knjižicu i stan i riješiti sve vaše ove probleme, ali treba ostaviti priču o precima.
ja ću biti najsretnija, neću tome svjedočiti. Ako jednog dana moje dijete neko susretne od mojih bivših studenata i pitaju jesi li ti dijete te i te profesorice, i s ponosom ona bude rekla da je ona moje dijete. E to je najveći kapital. I sad kad fra Petar na kraju prije kaže ta, ja ta teška reč koja je u očima onih, i neću tako, znala bih dalje, ali neću. To ja je možda bilo jako važno za mene, jer ja sam prije 20 i nešto godina počela u prostoru znanosti govoriti ja. Nisam pristala na one formule mi ćemo u ovom tekstu proučiti i sakriti se iza mi, nego sam uvijek istrčala sa svojim ja. To tada nije bilo popularno, nije bilo moderno, danas svi govore ja. Ja sam vjerojatno platila i nekakav dio svoje znanstvene karijere što sam u tome bila samo ja, što sam rekla što mi se sviđa, što mi se ne sviđa, i tu je Andrić bio jako važan, da ne govorim tu privatnu priču, jer to je knjiga koju je moj otac meni dao na čitanje kad sam prvi put došla njemu u goste, kad je dobio stan na Alipašinom polju i otišao na posao i rekao dok se ja vratim ti pročitaj. Nehajljevi vuci su mi bili jako važni, na njih mi je nagovorio Nedjeljko Fabrio, to su sastavni dio mog doktorata koji sam obranila 13.3. prije 21 godinu. I Fabrio mi je pokazao da i književnici mogu biti puno bolji proučavatelji književnosti nego što možemo biti mi znanstvenici, jer književnom tekstu pristupaju kao čitatelji koji nešto vide unutra što znanstvenik ne može. I prvu ste knjigu spomenuli, Flauberova papiga, to knjigu je objavio 90. godine Zlatko Crnković i preveo, ja sam je pročitala u pravom trenutku, ta knjiga me u tom trenutku osnažila, jer tamo je izgovoreno ono iz pozicije velikog pisa i velikog autoriteta što sam ja kao mala provincijska profesorica u početku, a onda uplašena asistentica na Filozofskom fakultetu ponavljala, da je književnost važna zbog toga što daje smislove vlastitim životima. Dakle, vi, nama se svima događaju priče, svi smo mi povezani nekim nevidljivim nitima, svi naši datumi jesu jedna priča. Ja ne volim tu rečenicu koja slučajnost. Slučajnosti nema zbog toga što naši životi jesu dio priče. Ali kad na vlastiti život gledamo kao na književni tekst, onda taj život dobiva smisao. I to me naučio Julian Burns i njegova Flauberova papiga. I ja vam se uvijek moram pozivati, jer sam dovoljno bila kao, imala slabu poziciju da sam se morala pozivati kao što bi netko rekao. Ja sam uvijek bila neka postmodernistička znanstvenica koja je morala u imenima većih autoriteta tražiti nekakvu potporu i prošvercati vlastite misli. U jednom ste intervju izjavili kako je dobrota moto koje slijedite u životu. Ima li još koja plemenita misao vodilja kojoj ste vjerni? Evo, možemo se nastaviti na Flauberovu papigu, ono život je lijepa stvar, ali ja volim više čitanje. A ovo što ste rekli s dobrotom, dobrota je doista isplatljiva i ja sam tvrdoglava i ustrajna u tome da prema ljudima treba biti dobar. Znajući koliko je neiscrpna vaša energija, na čemu trenutno radite? Hoćete li to podijeliti s nama? Evo, sad je to, nisam još nikome rekla, ali predala sam u tisak 100 izabranih tekstova sa te 100 stranica Facebooka. Dakle, to je 100 tekstova koje sam pisala od 5. veljače 2018. do 2019. Naslov, odmah ću vam, eto, sve ću vam otkriti, naslov knjige je Ljuta godina. Dakle, ljuta godina na fejsu, ljuta godina u Osijeku, kad sam doista u nekim trenucima čak bila malo i ljuta, a ljuta godina u onom prenesenom značenju, kad kažemo plačeš ko ljuta godina, mi najčešće ne znamo da godina u toj frazemu u stvari znači kiša. Ja sam u Osijeku bila malo ljuta u tu ljutu godinu, ali doista sam plakala kao ljuta kiša. Imate li u planu kakav zajednički projekt sa suprugom Pavlom Pavličićem? Da, to su nas pitali često da bi to bilo zgodno. Znate, ono, Pavo je rekao na jednoj promociji vrlo duhovito, ali to je istinito. Ja sam jedina osoba na svijetu koja je pročitala svi 101 knjigu. Mislim, moja prva književna kritika koju sam objavila 82. kao još osječka studentica bila je negativna kritika o Pavlu Pavličiću u Glasu Slavonije. Jedno sam redom čitala sve te njegove knjige i imam taj uvod uvid u to. I sad dođe nekako u sredini u kojem smo mi uvijek skloni nekako govoriti loše o ljudima. Ti se pitaš ima li smisla možda više govoriti o novim knjigama. Ja više o novim knjigama Pavla neću javno govoriti, ali sam napisala puno stranica o njemu, jedno 300 kartica teksta u njegovim izabranim djelima, kad je moja pozicija u odnosu na njega bila samo
pozicija čitateljice. On je rekao na toj promociji, rekao je, dobio sam ženu, izgubio sam čitateljicu. I meni nekako zbog toga žao, premda ta tema parova umjetnosti uvijek bi trebala biti važna i aktualna, ali mi ćemo se baviti takvim parovima kad to nisu parovi iz Hrvatske. Da su to neki drugi književnici, onda bi vjerojatno se mi možda bavili time, imaju li neke sličnosti, da li se ti motivi preklapaju i to. Ovih dana Pavao je završio knjigu treću iz tog ciklusa svojih pohvala, od pohvale starosti, pohvale tijelu i sad pohvale pučkoj pjesmi, pa sam mu predložila i to smo se dogovorili, on ima interpretaciju tih pučkih pjesama, od onda da smo se ranije sreli, ne znam, pa do Letovanić i tako, da ja pišem uvodne te pričice kad sam prvi puta čula tu pjesmu i tako, da dakle, to bude nekakva ono, ne prava suradnja, a hoćemo li zajedno pisati nešto, samo da potrajemo, onda će vjerojatno projekat. Čestitamo na svim literarnim i osobnim postignućima. Zahvaljujemo što ste bili naša gošća. Dama, hvala vama što ste me pozvali. A ja evo mogu samo na kraju reći da bi bilo dobro moći ovako produžiti ove minute što u dobrom društvu uvijek ovako prebrzo prolete. Vjerujem da je slušateljima bilo vrlo inspirativno slušati vas, baš kao i meni, kao i one dane kada ste predavali na katedri za noviju hrvatsku književnost. Pa profesorice, ako dopustite, kratko bih vas vratila u one dane kroatističkih hodnika i predavaonica. Znali ste studentima reći, kada evo govorimo o kavi, da ne ogovaraju nekog s kim nisu popili kavu i pogledali ga u oči, uvijek ste znali dijeliti vrlo ovako životne savjete upravo kroz govor o književnosti. Što biste danas ovako s jednim odmakom i u ovom novom trenutku književnosti online poručili i svim studentima, kolegicama, kolegama, mladim zaljubljenicima u književnost koji možda evo ovako u ovom vremenu, bojući se i za vlastitu egzistenciju, odlučuju protiv srca i onda se odlučuju za neku možda drugu profesiju? Mislim, rekla bih da je ustraju u tome. Znate, mi živimo u vremenu u kojem je njima vrlo teško. I ja nikada nisam rekla rečenicu sad kada bi bila bih mlada, jer danas je teško jako biti mlad. Jer ta nametnuti mladoj osobi da se mora baviti nečim što je važno tržištu rada je tako bolno meni čuti uopće. Zbog toga bih rekla svim zaljubljenicima u književnost da budu strpljivi, jer naša knjiga na dar do sebe ne može uništiti literaturu, ne može uništiti klasične jezike, ne može reći da ljudi koji se time hoće baviti i koji se nalaze u tom prostoru da nisu važni za ovu zajednicu. Jednom ste napisali kako je od 2018. dakle prošla godina bila i prepuna tužnih dana u vašem životu, no nekako ih je ipak uspjela razvedriti jedna knjiga koja vam je poslana na dar. Vjerujem da nije nekako slučajno da upravo gostujete u ovoj rubrici kultnog usličnika knjiga na dar i da ćete upravo vi jednom knjigom i svojim posvetom razveseliti nekog od naših slušatelja koji vole književnost, a možda ste isto u nekim ovako malo sjetnim životnim trenucima. Koju ste knjigu odabrali za naše slušatelje? Pa odabrala sam, dvojila sam da li da im dam novo izdanje Zašto knjige, zašto sam lagala, ili da to bude ipak i na kraju, i na početku i na kraju bijaše kava. Odlučila sam se za kavu zbog toga što u toj knjizi postoje te poruke da su ljudi koji nas pozovu na kavu jako važni, da se toj kavi moramo odazvati i da ne ponavljamo svi ono što znamo ponoviti, a to je, jel ti isti onaj broj mobitela, moramo se vidjeti na kavi. E, to su ti situacije kad smo mi već svjesni da nećemo nazvati i nećemo pozvati na kavu. Dakle, svako mi je rekao ko je čitao tu knjigu, ne mora ništa reći o knjizi kako bi ocijenio, ali mi je rekao, znaš, ja sam nakon nekog vremena pozvao, ne znam, prijateljicu, nazvao tetu, otišli smo na kavu. E, ako je to tako, onda je ta knjiga, ona ispunila svoj smisao. Odlično, evo onda ćemo pozvati naše drage slušatelje da nazovu sada na 01-232-7777, dakle 232-7777, i darovaćemo ovu prekrasnu knjigu naše današnje gošće Julijane Matanović. Profesorice, hvala vam lijepa na razgovoru. Mi ćemo sada, profesorice Zrinka, zajedno sa našom Julijanom Matanović i popiti jednu kavu, nadam se, u redakciji. Može, tri pa može. Hvala vam što ste me pozvali i pozdrav svim vašim slušateljima.
Poštovani slušatelji Radio Marije, knjigu Julijane Matanović možete osvojiti pozivom u režiju na broj 01-232-7777. Dragi slušatelji, hvala na pozornosti, pratili ste emisiju Kulturni uskličnik. Pozdravljaju vas tehnički realizator Marija Nagičić i urednica Ivka Malkoč-Bastašić. Odjavljujemo se uz rubriku Kutak za jezični trenutak, u kojoj će nas jezično savjetovati hrvatska jezikoslovka doktorica znanosti Marija Znika. Kutak za jezični trenutak. Jezični savjet donosi doktorica znanosti Marija Znika. Poštovani slušatelji Radio Marije i emisije Kulturni uskličnik, u kojemu je i kutak za jezični trenutak. Danas bih vas upozorila na pogrešnu upotrebu nekih oblika aorista glagola biti. U razgovornom se funkcionalnom stilu različiti oblici aorista glagola biti često pogrešno svode za sva lica u jednini i u množini na jedan oblik, na oblik bi. Ja bi, mi bi, vi bi. To se vidi i pri upotrebi glagolskih oblika složenih s glagolom biti, primjerice kondicionala. Naprimjer, ja bi rekao mi bi pomogli, vi bi došli, umjesto pravilnoga, ja bih rekao mi bismo pomogli, vi biste došli. Pravilno, cijela promjena glagola biti u aoristu za sva lica u jednini i množini glasi. Ja bih, ti bi, on bi, mi bismo, vi biste, oni bi. Poštujući normu hrvatskoga standardnoga jezika u stilski neobilježenoj upotrebi, trebali bismo pravilno upotrebljavati različite i propisane oblike aorista glagola biti. Poštovani slušatelji, odmorite se sada od jezičnih savjeta, ali ostanite uz Radio Mariju. Do slušanja u Kulturnom uskličniku. Kulturni uskličnik. Radio Marija.